Postaće ti tjesna i izazvaćeš moju srdžbu, pa biti bačen u džehennem. Nemoj se mojim imenom lažno zaklinjati. Ja neću opravdati nikoga ko mene ne veliča i ne drži do mojih imena. Nemoj zavidjeti ljudima na onome čime sam ih darivao. Zavidnik je neprijatelj mojim blagodatima. Odbija moju odredbu i strdite na moju podjelu koju sam načinio među robovima svojim. Sa takvima nemam ništa, niti oni išta sa mnom imaju. Nemoj krasti i nemoj bludničiti. Ako to učiniš, ja ću svoje lice od tebe zaklanjati i zatvorit ću pred tobom kapije nebeske. Želi ljudima ono što sebi želiš. Nemoj životinje klati u nečije drugo ime osim u moje, jer ne volim žrtvu koja je u nečije drugo ime, a ne u moje prinesena. Izdvoji subotu samo za sebe i tada oslobodi porodicu svoju pospola. Zatim je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, Allah dželešanu je Musa alejhi selam subotu učinio danom odmora, a za nas je izabrao petak i učinio nam ga danom odabrani. Poštovana braćo u vjeri, Allah dželešanu je uvijek objavljivao jednu istu vjeru. To je vjera u jednog Boga. Nikad nikome nije bilo dozvoljeno da stvoritelju ikoga ravnim smatra i da ga uzvišenog i sa čim poredi, jer njemu ništa nije slično. Od ljudi, robova svojih, Allah dželešanuhu traži da samo njemu robuju i samo od njega pomoć traže. Traži uzvišeni da želi li čovjek da mu djela budu primljena kod gospodara i na ahiretu nagrađena, da u ime jednog i jedinog budu učinjena. Sve griješe milostivi kome hoće oprostiti, osim širka, jer širk je nasilje veliko. Potvrda jedinstva Božije, šehadet, la ilaha illallah, na mizanu ahiretskom bit će najteže djelo. Ako Božije jedinstvo svjedoči, u džennet sigurno će ući. Allah dželešanuhu je svim ljudima blagodati podario mnoge, a od ljudi zahvalu zahtjeva. Preko svih poslanika je poručivao ljudima, zahvalni budite meni, a roditeljima dobročinstvo činite. Ako si čovječe, svjestan da je uzvišeni Allah izvor svake blagodati, i ako si svjestan žrtve roditeljske za tebe, Allah dželešanuhu će te od svakog zla udaljiti. Čuvat će te od svega što je pogubno za tebe, produžit će ti život u dunjalučki, podariti ugodno življenje ovdje i preselit će te na mjesto od dunjalučkog bolje. Ubiti nevina čovjeka je takav poremećaj na zemlji, da će ubici bez obzira na njeno prostranstvo zemlja tjesna postati. On srčbu Božiju izazove i sebe džehennemu usmjeri. Uzvišeni naglašava da je grijeh, i to veliki, ubiti čovjeka nevina. Čovjeka ubiti bez obzira na vrstu, vjeru i naciju, jer svaki čovjek je djelo Božije i proklet je onaj koji to djelo ruši. Ko može opravdati tolika nevina ubistva i žrtve u Palestini, a Musa a.s. ove riječi su objavljene. Ko može opravdati nevine žrtve današnjice diljem zemaljske kugle, a zapovjedi Božije su univerzalne? Allah dželešanuhu brečo trpi nevjerovanje, jer je ostavio čovjeka na izbor da vjeruje ako hoće i da ne vjeruje ako hoće. Ali Allah dželešanuhu ne toleriše i ne trpi nasilje i nepravdu. I zato je vjerniku zadaća da je uvijek i svugdje protiv nasilja, a na strani obespravljenog. Vjernik ne uzlopotrebljava ime stvoritelja svih svjetova i ne kune se imenom njegovim. U stvari, uopće se ne kune,
jer istina je svojstvo vjernikovo. On nikad i nigdje lažno ne svjedoči. Zna za zapovjed Božiju da istinu govori i pravedan bude, makar to bilo i protiv bližnjih njegovih. Opskrbitelj svega nije svima na dunjalu isto dao. On uzvišeni po svojim kriterijama, a obavješteni o svemu, blagodat je razdijelio. Nekome je dao više, nekome manje, a vjernik zna da je to Božija podjela i zato u srcu njegovom zavist ne smaruje. Zavidnik je neprijatelj blagodatima Božijim. Srdite na podjelu Božiju, a uzvišeni kaže da sa takvim ne želi imati ništa. Ima ljudi na zemlji od kojih Allah Dželešanuhu okreće lice i nebeske kapije pred njima zatvara. To su kradljivci i bludnici. Zatvorena kapija nebeska simbolizira uskraćivanje blagodati Božijih, pa je jasno da čovjek te kapije zatvara grijezima svojim. Kad je ruka za tuđim pohita, znaj da se vrata milosti Božije pred tobom zatvaraju. Kad požudu i strast svoju izvan halal okvira požuri zadovoljiti, nebeske kapije se zatvaraju, a ti siromaštvo hitaš. Allah Dželešanuhu od ljudi traži da ovdje na zemlji načine mjesto sreće. Moguće je to. Ima jedno zlatno etičko pravilo koje u svim religijama je temelj na kojim se trebaju graditi i urediti međuljudski odnosi. Pravilo, draga braćo, glasi: želi drugome ono što sebi želiš. Poslanik Islama Muhammed alejhi salatu vesselam je rekao: mu'min je onaj od koga su sigurni imetak i život drugih ljudi. Musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su pošteđeni ostali ljudi. Mudžahid je onaj ko se bori sa samim sobom kako bi bio u pokornosti Bogu. A muhađir je onaj ko ostavlja vaše djelo, ružne navike i grijeh. Uzvišenog Allaha molimo da nas pomogne da budemo sljedbenici zapovjedi njegovih pravi, da putem Allahovim Dželešanuhu idemo iskreno i čvrsto. Molimo te Bože, pomozi nas da dobro činimo i da se zla klonimo. Molimo te za dobro i ovog i budućeg svijeta. Molimo te, dragi Bože, za našu braću diljem zemaljske kugle, budi im ti na pomoći i zaštitnik, ti si onaj koji sve može, milostivi, molimo te, smiluj se nama, našim porodicama, roditeljima našim i potomstvo našem i svim vjernicima, bi rahmetike ja, arhamar rahimin, a kulu kabli hada, wa astagfirullahi li velekum, in kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.